Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji, pravašice i pravaši, evo saznalo se je da je 19. travnja Andrej Plenković, tehnička vlada HDZ-a, uplatila 10 milijuna eura manjinama. Znači, 2 dana nakon održanih izbora, Andrej Plenković i HDZ platili su manjinama da ih podrže našim novcima iz državnog proračuna, da ostanu na vlasti. Znači, da podrže HDZ i Domovinski pokret da vladaju u Hrvatskom 4 godine. Furio Radin je izjavio neki dan da je bilo potrebno i još drugi iz manjina bi dali podršku Plenkoviću i HDZ-u i Domovinskom pokretu. Znači, ova priča oko Pupovca, SDSS-a, Domovinskog pokreta je prevara birača. Znači, na taj način žele samo opravdati svoju koaliciju sa strankom za koju su oni tvrdili da je to lopovska stranka, kriminalna stranka, da je Plenković kriminalac i lopov, i čak su podnijeli kaznenu prijavu protiv Plenkovića. Znači, 2 dana nakon izbora tehnička vlada na čelu sa Plenkovićem HDZ-om uplatila je 10 milijuna kuna manjinama, a prije toga dobili su 40 milijuna kuna. Umjesto da hrvatskom narodu taj novac podijele, da se povećaju mirovine, da Hrvati ne trebaju ići u pučke kuhinje, jer su i mirovine takve da moraju ići u pučke kuhinje, oni opet kupuju Pupovca i ostale manjine. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, a vi i dalje glasajte za lopove i kriminalce, za mafiju, samo zato što su u medijima. Što je njima bolje, to će vama biti gore. Kad vi želite da vam bude sve gore i gore, pa onda glasajte i dalje za mafiju na vlasti.